Vjerojatno sad, ako niste do sad još čitali zbirku, shvaćate da su ove priče zaista neobične, osebujne, drugačije. Ja osobno mogu reći u svojoj dugoj čitateljskoj karijeri nisam nikada pročitala tako nešto. Kao što ti pišeš, i to me je oduševilo zapravo, što zapravo ne može se usporediti s ničim s čime sam se ja recimo do sad susrela. I moram pitati odakle inspiracija, evo ti odaberi neku priču, pa nam nećemo sad o svakoj ponaosob, ali možda za jednu, evo čisto da kažeš kako dođe do inspiracije da napišeš takvu jednu, evo nestvarno dobru, osebujnu, drugačiju, fantastičnu priču. Pa evo mogu reći za najubojitije oružje, to je jedna priča koja miješa humor, miješa nekakvu invaziju vanzemaljaca i priča se događa u Osijeku. Uglavnom kako je došlo do ideje, listao sam nekakve novine, vidio sam tekst gdje piše da NASA šalje letjelicu na Mars i u njoj će staviti pjesme Rolling Stonesa, Stinga, Queena i pjesme Miše Kovača. Čekaj, NASA. Ali odabrali su Miša Kovača. Ali kako je došlo do Miše Kovača? Zato što je jedna gospođa koja radi u NASA je iz Hrvatske. I ona je predložila i oni su uvažili njezin prijedlog. Mislim, već je samo po sebi smiješno i apsurdno, i priča za sebe. I onda sam ja nešto kontao, rekao, pa kako bi stvarno bilo kada bi izvanzemaljci čuli neku glazbu tipa Miše Kovača, nekog hrvatskog izvođača, i onda sam ja osmislio lik tog Mire Bevande, koji je reprezent te vrste glazbe, jel? I napisao priču. I čak si napisao ne samo priču, ti si napisao i stihove koje Miro Bevanda pjeva. To moram reći da je bilo zapravo... A ne slušaš inače? Ne, ja sam ali stari rocker. Ali moram priznati da je zaista fantastično to što si stavio svoje originalne stihove u tu priču. Pa ja pored ovoga pišem i pjesme, ne takve. Poeziju. Poeziju ili baš pjesme za uglazbiti? Ne za uglazbiti, ne. Baš je poeziju, pa onda, ajmo reći da imam tu malo iskustva, onda sam ovdje samo malo gledao kakav je stil pjesama i pokušavao pogoditi, ali evo ispada da sam fantastično pogodio. Si to odradio, definitivno. Možda ćemo prodati nekom prava na pjesme. Možda u glazbi neko, da. Možda se pojavi neki novi, evo, Miro Bevanda, čak si dobar i pseudonim smislio, pa možeš prodati možda prava i na pseudonim. Kod imena obično pazim, znači da imaju nekakvu osnovu, većina nije slučajna.